Ne bi ništa mijenio, sve je bilo zaista sjajno, velika borba, veliki protivnik, to je bilo kako smo mi predvidjeli, posjed jedne ekipe, posjed druge ekipe, bilo je neki šansi s naše njihove strane koje nismo iskoristili, mi smo odradili sve što smo mogli i zaista ovo što su neki naši igrači odigrali svi, ali mislim juče moram pohvaliti Ivana Perišića koji je odigrao sjajnu utakmicu, odličnom igraču, 100 puta došao u završnicu, otvorio zadnju liniju, odigrao sjajno, svi drugi. Tako da je to bila dobra prezentacija hrvatske reprezentacije, bilo smo jakoga protivnika i nije lako to sve juče, veliki je pricak, veliki rizik. Mislim sve u svemu da nismo imali potrebe sve, što smo trebali smo napraviti.